Miris svježe pokošene trave. Načelnik općine Farkaševac Matija Copak u kontroli. Sve upućuje na još jednu proslavu dana općine i to onu jubilarnu 30. Povodom toga smo pripremili ljeto u Farkaševcu koje traje 3 dana. Dan općine slavi se u petak 14. a ljeto u Farkaševcu traje od 14. do 16. 7. Posjetitelje u našem Farkaševcu očekuje raznovrsan program, program od sadržaja za djecu do sadržaja za stariju populaciju, izvodit će se različite predstave, bit će organiziran festival igračaka za naše najmlađe u subotu i nedjelju. Sva 3 dana imamo gostujuće koncerte. Petak nam dolazi grupa Kings, u subotu nam dolazi Leteći odred, a u nedjelju imamo Bosutske bečare. Sve posjetitelje očekuje zaista bogata gastroponuda. Tako će se osim mesnih jela pronaći ponešto za ljubitelje ribe. Ono što je u organizaciji općine Farkaševac i naših udruga je već tradicionalna fišijada koja se održava kao 7. po redu na području općine. Naravno, ona se održava u subotu kao i svih ovih godina uz natjecanje u ribolovu udicom na plovak. Sljedeći dan u nedjelju očekuje nas prvo natjecanje u ribolovu udicom na plovak za djecu gdje nam je iznenađujuće veliki odaziv djece i očekuje nas natjecanje u kuhanju kotlovina. U petak u 6 popodne starta naša manifestacija i trajat će do jutarnjih sati u ponedjeljak. Općina Farkaševac, Zeleni istok Zagrebačke županije, nudimo pregrš sadržaja, osmislili smo jako, jako zanimljiv program, jako puno događanja, jako puno podjela hrane. Između ostaloga, valja i spomenuti da će se dijeliti divlje svinje na ražnju za sve naše posjetitelje, što zapravo je nešto malo drugačije od svih krajeva Hrvatske gdje se nešto tako može pojesti. Šarani na rašljama, fiš, mislim, ovaj vikend je rezerviran za Farkaševac i pozivam sve da svrate do nas. Vidimo se ovog vikenda u općini Farkaševac.